bilo je divno, predivno, fenomenalno, dok nije krenuo rat. Onda smo došli ovdje. I onda sam imala izbor što ću, ili karijeru ili djecu. Ja sam izabrala to drugo. Jer nisam dozvolila da mi štavke odgajaju djecu. I onda sam, kako je krenuo internet, ja od uvijek učila, čitala, pitala, raspitivala, razgovarala, govorila i jednostavno sam ušla u krug sa švicarcima. Htjela sam poznati njihov mentalni sklop, osjećaju se, razmišljaju se, govore. I to je bilo u redu, evo zato ja sam u toj općinskoj komisiji i sve radi na integraciji stranaca, uvijek su me zanimali problemi, rješenja i ovdje su isto rješenja političke prirode, tako da sam neki dan odvila jednu općinsku komisiju za integraciju stranaca, jer moj rad samo nema smisla kad se ne može ništa uraditi, jer oni nemaju volje. I tako, sad imam jednu udrugu za koju radim interkulturalna savjetovališta, kao i za integraciju, ta razlika, te sličnosti i radim kao tumač. Uglavnom su to najčešće krizne intervencije, ali je dobro. Tako nekad treba samo toliko malo empatije prema ljudima, stvari se rješavaju same po sebi, uopće ih ne treba nekako umjetno forsirati, one se same rješavaju. Ja ne znam kako to ljudi ne slučaju. I tako, za zadnjih 10 godina, 11 koliko, intenzivno koristim internet i napokon sam u životu sve pročitala što me ikad zanimalo i on to uvijek radi. Tako da mi nekad bude bitnije da da nešto čitam nego da nešto uradim što moram, pa kasnije moram da palim turbo, to je da bi to trebala. A to me drži, znanje me drži, da. Da rekla jedna moja prijateljica švicarka, da ja imam, ne samo radoznalo, nego da imam, kako se bi moglo zvjeriti, glas za znanjem. I to je tako, jesam radoznala, moram, radoznala jesam.